U vijestima u pola sedam pogledajte detalje u vezi sa novom zapljenom cigareta u tranzitnoj zoni Luke Bar. Narednih dana očekuje se da će ih biti još. Provjeravali smo koliko će vam novca biti potrebno za ljetovanje u Budvi. U kliničkom centru otvorili dopunske ambulante kako bi smanjili liste čekanja, ali će se na specijalističke preglede kod nekih ljekara i dalje čekati po nekoliko mjeseci. Zašto se u nekadašnjoj fabrici elektroda u Plužinama i dalje ne čuju mašine? Više o svemu u pola sedam.